Dobrodošli na večer 27. smotru pjevačke skupine Brodsko-posavske županije. Lijepi pozdrav svima u ime naših domaćina, kulturno-umjetničke udruge Celi, u ime općine i svih dobrih i dragih ljudi koji su pripremili ovu večer, pa molim da svima date jedan veliki pljesak podrške i zahvalu za sve što su učinili. 14 sjajnih pjevačkih skupina večeras će se nadmetati za titulu najboljeg počimača, počimbalje i najboljeg sastava. U žestokoj konkurenciji bit će puno posla za naš ocjenjivački sud. Ovaj puta gospodin Duško Topić i naš profesor Braco Topić, ali o tome ćemo nešto više kasnije. Na početku će nas kratko pozdraviti u ime domaćina Marija, predsjednica kulturno-umjetničke udruge Senik, Marija Ljubović, molim jedan veliki pljesak za nju i za cijelu udrugu, za sve što su napravili u posljednje 3 godine i postavljeno kako sjajno i dobro domaćina. Marija, pozdravite. Dobro večer svima, sve vas lijepo pozdravljam. Iznimno mi je čast i 3. puta za redno biti domaćin. Zahvaljujem se na povjerenju koje nam je ukazano i želim večeras da sve skupine budu što bolje, što kvalitetnije. A mi večeras ne nastupamo ne zato što nas nema, zato što ne znamo pjevati slično jer nismo nešto uvježbali, nego zato što smo i lani imali prvu počimanju i takvi su pravila natjecanja, mi ove godine ne nastupamo. Ali evo, želimo da žiriju bude što teži zadatak, da odabere najboljeg i naravno evo, unaprijed već čestitam i želim stvarno evo, da svima bude večeras lijepo, da se ugodno osjećate, da nam ništa ne zamjerite. Ko zna, možda se i dogodine vidimo. Hvala vam. Hvala Mariju. A da moguću načelnika općine gospodina Nitomira Žakovića, da nas pridruži ovdje općini. Stvarno hvala na velikoj podršci, ne samo u ovoj manifestaciji, nego inače ja veliki pljesak molim i za načelnika. Dobro večer, evo sve skupa pozdravljam ispred općine Cenik u ovom prekrasnom obnovljenom domu. Ponosni smo na naš kut, na našu kulturno-umjetničku udrugu. Evo, 3. godina zaredno smo ovdje i ja se nadam da ćete se ugodno osjećati i da ćemo evo, poslušati sve ove naše izvorne pjesme, ponos naše Slavonije, naše Hrvatske i želimo da to zadržimo i u budućnosti kako bi održali našu kulturu. I evo, neću ja reći na ove političke neke prilike koje se događaju, moramo biti jedinstveni zajedno i promovirati i očuvati ovo naše nasljeđe. Evo, mi političari ne smijemo puno pričati, pa se ja zahvaljujem i nadamo se da ćete se ugodno osjećati i prepuštam evo, dalje našim gostima ove lijepe glazbe koje ćemo nam oni pružiti. Hvala lijepo. Načelniku nije zgodno da spomenuti da je načelnik pjeva lijepo i da se također bavi pjevanjem, pa drago nam je da i ljudi koji vode sve nas imaju dara i smisla i za umjetnost. Evo, još jednom ću zahvaliti u ime naravno svih i našeg poklonova Zlatnog Broda za podršku, jer podršku daje Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, Brodsko-posavska županija, grad Slavonski Brod, HDS ZAN, naravno općina Cernik, kulturno-umjetnička udruga Cernika, naš poklon je sam Broda, naravno organizator. 59. čuli ste, a poslije ćemo pri kraju pri dodjeli priznanja, vjerujemo gospodina Pečevića čuti najavu jubilarnog 60. Brodskog kola iduće godine. Ali da ne duljim, idemo na prvi kut koji nam se predstavlja, ženska skupina Kuda Šokadija iz Batrine. Čućemo Drumarac, u našem selu 3 sunca sjaje i Šoknica Zanacura Garava, stihovi glazba Ivica i Ićo Grujo. Počimalja Josipa Maričević, voditeljica Branka Pek. Budući da su prvi, budući da otvaraju ovu smotru, molim za njih posebno veliki pljesak. Ženska skupina Kuda Šokadija, Batrina. Sve se moje, sve se...
Oh.
hvala na sjajnom nastupu u klubu Zlatnog pas i Opresac i ženskoj skupini. Molim da ih ispratite još jednim velikim pljeskom. Prvi put koji nas učitaju Stari Bečari, muška pjevačka skupina iz Zadobravlja, a pozivam već i udrugu umirovljenika, žensku skupinu Grada Nove Gradiške, da polako zauzmu svoje pozicije. Naši Stari Bečari otpjevat će naravno Bečarac, Škrip i Džeram i odavno smo Graničari Stari na tekst Đuke Galovića. Pjesme vode Ivan Jerković, Miša Žalac, Mato Galista i Franjo Ćosić, voditelje Mato Galista. Molim veliki topli pljesak za mušku pjevačku skupinu Stari Bečari iz Zagreba. Hey!
pala. Sljedeći gošći, dakle jedna sjajna družina iz udruge umirovljenika, ženska naravno skupina, oni će nam izvesti Urodio crven drinak, Sinoć pojdo i Slavonio najljepši drevnosti ti, stihovi glazba Ivan Stipo Perić. Počimanje su Štefica Grgić i Ankica Krivica, voditeljica Julijana Žigovčić. Ova sjajna pjevačka skupina zaslužuje još jedan veliki top pjevač.
Yeah!
Slavonije nema, ali ničeg ljepšega od Slavonije nema. Bravo, još jednom za muziku još postupiti druga Matija Antonić-Tarezković. A spremni su nam već Veseli Šokci, muška pijačka skupina iz Slavonskog Broda. Oni će izvesti Svatovac, Lipo ti je rano uraniti i Slavonijo ponosi Hrvata. Stihovi Antić, glazba Šimo Jovanovac, naravno pjesmu vodi Ivan Marić, voditelj Matej Vinarić. Pozdravimo i naše Vesele Šokce iz Slavonskog Broda. Crno slovo piše na papiru.
Be
Ljubi me, diko, ljubi
diploma, naravno, i za žensku skupinu, Huda Vrba iz Donje Vrbe, isplatimo ih još jednim velikim pljeskom. Još jedna sjajna ženska pjevačka skupina stiže nam iz Zadobravlja, a to su Zadobravke koje će izvesti Bečarac, Javore, Javore, Slavonio, Zemljo, Milana, stihove i glas Rušime, Jovanovca. Počimalje je Marija Jerković i Terezija Bukvić, voditeljica Dubravka Jerković. Pozdravimo i velikim pljeskom ženska pjevačka skupina Zadobravlje.
za naše gošće iz Zadobrana i molim još jedan veliki pljesak za njih. Samo polako. Naši sljedeći gosti dolaze nam iz Orjevca Muška, pjevačka skupina Kuda Luka Ilić Orjevčanin, izvešće Drumarec, procvjetala grana Jorgovana i neće jela ni da čuje na stikovoj glazbu Duška Topića. Pjesme vode Branko Segetlija i Franja Milković, voditelj je Nikola Kramar. Pozdravimo ove kršne mladiće iz Orjevca Mušku pjevačku skupinu Kuda Luka Ilić Orjevčanin. Sir!
Sljedeći gosti, odnosno gošće, stižu iz Starih Petkovaca, ženska pjevačka skupina, Uda Ravnica. One će nam izvesti S ruke na ruke, Lipa Kajo i nemojme zaboraviti Miroslava Škore. Počinjivanja Ana Karalić, voditelj Mirko Damjanović. Pozdravimo velikim pljeskom žensku pjevačku skupinu, Uda Ravnica, Stari Petkovci. Ja zbog dole, ja
zaslužena diploma i za žensku pjevačku skupinu Udaravnica Stari Perkovci. A sljedeće nam na pozornicu dolaze krasne djevojke ženske skupine Uda Vrbi. Pozdravite njih velikim pljeskom. One će nam izvesti Trumarac, Đurđevsku Tišicu i Slavomirom Poletajama. Poletaj Magla, naravno na stihovi glazbu Miroslava Škore. Počivanje su Željko Đukić, Ivan Bivočević, a voditelj Zvonko Šantić. Još jedan veliki pljesak za žensku pjevačku skupinu Uda Vrbi. Yeah.
ajdemo Ona treća,
Za tobom i duša diše.
baš pljesak sve govorio i diploma za momke iz Zadovrana, bravo, svaka čast, još jednom, veliki pljesak. Još dvije pjevačke skupine su ostale i to dvije ženske pjevačke skupine. Evo zgodan trenutak zahvaliti i našim majstorima zvuka, Retro Sound iz Slavonskog Broda i producent Tomislav Pavić iz Starog Petrovog Sela, znači dečki koji znaju prenijeti vrijedno zvuk i glasove naših sjajnih pjevača. Vranovke, ženska skupina iz Vranovaca, sljedeća koja će nam zapjevati i to sljedeće pjesme. Enđu Menđu, Gdje ćeš biti, Lipa Kato i Ljubav u šoru, stihovi naravno Sigetić, Vazor Kaločer, obrada Mihar Ferić, počimalje Ana Tereza Želinski i Elizabeta Balić, a voditeljica Marisa Mišković. Pozdravimo velikom pljeskom žensku pjevačku skupinu Vranovke iz Vranovaca. Kala mande, kala džule, džu džu mule.
Diplomu naravno dodeljujemo i našim branovkama, hvala na sjajnoj izvedbi, pozdravite ih velikim pljeskom još jednom, što pozdravite skupina branovke iz Zdravljaca. I na kraju, ne manje važne, rekli bismo i šećer na kraju, ženska pjevačka skupina Kuda, Marijan Vanosović iz Orubice, izveće nam Pokladni pečarac, Svatovi idu dušo, Šumi, Šumi Javore, Miroslava Škore. Počimalja Ena Lanusović, voditelj David Lanusović. Pozdravite žensku pjevačku skupinu Kuda, Mane Lanusović i Zorubice. Oh,
diploma, naravno i za naše drage gošće iz Orubice, još jedan veliki pljesak. Evo, dragi prijatelji, čuli smo 14 pjevačkih skupina, 10 ženskih, 4 muške. Sada naš ostali ocjenjivački sud naravno se povlači i povlači se, ne brinite, braco, najavit ću, evo. Povlače se na odlučivanje i vječanje, neće biti lako, a to vrijeme nećemo ni mi uzalud potrošiti. Vjerujem da se radujete još jednom nastupu naše drage Eve Janeš, koja će izvesti monodramu profesora braca Zvonimira Toldija, Moj Ivša se Švaderova. Inače, Eva je članica Kuda Elgren Kumičić, Slavonski Brod. Moram reći da je na smotri pučkih igraka za u Sikirevcima 2022. Eva nagrađena za najbolju glumicu, a inače na 15. festivalu amaterskih kazališta u Slavonskom Brodu 2022. Ova je monodrama nominirana za najbolji tekst i Eva Janeš za najbolju glumicu. Pa evo, dok naš stručni sud donese odluke o najboljima, molim da velikim pljeskom pozdravite našu Evu Janeš. Bezobraznik, jedan Radimira, u kuće djece sam šutila i trpila. Pa čujem i od drugih žena, kaže, ljudi se švaleraju, a one neke kažu, pa ako se i lova doma doći mora. I tako sam se ja grizla i sekirala, dok mi nije prikipio. Stojiša i pijan doma dolazi. Al' sam ja odmah osjetila da se on to pritvara, da on to meni glumi. Nako pravi se da je skroz naroljan, pa postrče, pa zapliče jezikom, pa onda isto da bi ja još bolje da vjerovala da on se napio, on se zalije rakijom korove, pa trag za njime smrdi. Al' sam ja brzo skontala da nije to tako da on ima švalerku. A koja je švalerka, nisam znala. Koja se to njega privatila, nikako nisam mogla dokučit. A onda sam mišljala, buštabirala i dosjetim se ja kako ću. Ošo Ivša svirat svatove. Znate, on je bio svirač. Imao je on i svoju partiju. On je u Egede svirao, a četvorica su za njime u tambure udarali. I uvijek je on bio lipo spremit, uvijek držao do sebe. Šlingan, bilu rubinu sam mu spremila da navuče. Čim kapa malo pofalira, već se ubrod morala ići kupit druga. Cipele uvijek na glavnicama. I sad znam, nema ga 3 dana doma, ali četvrti ako ne dođe, sigurno je pošvagan, garant. Tako je i bio. Bio Ivša i lovac, imali smo mi flokija, na kolovačkoga čuku, lipog sađavog čuku, pametno, Bože dragi, pripametnoga. Četvrti dan prideće, nema Ivše doma. A ja napujnam flokija. Uzmem ja Ivši štrikani frosuk i turim pod gubicu flokiju, ne knjuš, i kažem, floki, ajde, idi ga traži, brzo ga traži odmah. Joj, floki sretan, prisretan, trče oko mene, od radosti ne zna šta će, pa joj sve grebe po kapice ne more dočeka da ja nju otvorim. Pušćam ja flokija na drum, ono njuši livo, on njuši desno i prava za donji kraj, ja za njime. Još je flokija onako u sud, 5-6 slučica, isto toliko kapica i orasa, zadigavši nogu za pišaja i dalje. I došao je flokija prz jedne kuće, ispod penđera. Ja sam išla za njime, on je sto i na stražnje noge se podigo, a pred njima se sve podupire, ne bi se popeo do penđera.
Došla sam i ja tude, ma ja sam usipala, pa ne mogu jako flok i brži je on od mene. A on ume sve nakopa, pogledava i kaže mi, evo tud je, našao sam ga. A Bože moj dragi, šta ću sada? Ja Floki ja brže pofalim, onako pomilije, kažem bravo Floki, dam ja njemu jedan keks. I zapriti mu da šuti, da ne laje, da nas ne izdade. Sve on to razumio, pametno mi to čuko. Dam ja njemu još jedan keks, a Floki bi za keks i mater svoju izdao. E, Bože, šta ću ja sada, mislim si, znači, tud je moj golub, kod poštarice Ljube, baš fina i poštena gospoja, ko bi rekao. A ja ovako malo razridim prstima šalufe, kad unutra imam ja šta i vidjeti. Svitu Božji, pa to nije za pripovijeda. Mene to stida, leto kad sam počela, mora vam kazati. Tud je moj golub gačano bez gaća. Nija dvoje goli golcati na krevetu ko od majke rođeni. A joj, jaškaju se, jaška on po njoj, jaška ona po njemu, pa nije za gledat. A meni kaže, bio u birtije karto i kod kuma igro šah. Je, igro je u šah, ali samo s jednom figurom, sa topom. Brzo poteznu partiju, možda i cijeli turnir je bio. A šta sam ja dočekala? Imala sam ja i bolje mušterija. Ma je, nije ni njegov top baš pravi, ali eto, to vama u povjerenju kaže. Ja sam bolje mušterija imala nego što je Iša, vidite koliko. A šta ću, brat, jedan me smuo, provatio i ja pristao. I vidi šta sam sada dočekala, mislim ja, pa šta ću, znate kakvi su svirači. Uvijek lipo spremi, plišena kapa onako najerita, milo me gleđe, slatko divani i obrlatio me. Šta ću ja sada, ja si mislim, Bože, a ništa, sagnijem se, ja nađem ja cigu. I ja, kresi glupenđer, joj, razbi se staklo u sto komadića. Lampa se u sobe utrni, ali niko na drugu ne izlazi. Ma znam ja zašto. Pa Iša je samo takva kukavica. Ma on sada ne sme ni provirit, on se pokrio jorganom njege po glavi, samo nako viri ko miš iz posija. A ja kres razvijem i drugi peđer i pokupim ja Flokija i nas dvoje brže bolje u mrak i doma. Ma poštarica Ljuba, pa nije to bito, je bila šarena ljubica. Ma polak je selski švalerova njoj odlazilo. Nije ona mogla znat koja je žena njoj razbila penđer. Jel valjna, mogla je samo nagađat. Nije prošlo ni sat vremena, evo Iše dolazi doma. I opet nako po starom otvara kapicu, a Floki trče oko njega, raduje mu se, laje na njega, sve nešto bi mu ko kazao što se dogodilo, a nešto se nisu baš mogli sporazumiti. I unišao je tako, išao u kuću i opet je počeo se pritvarat i glumit, ali ja sam šućela da djecu ne probudim i sve je to tako u miru prošlo. Sad sam ja vješto odlumila. I tako jedno vrijeme se poštarica primirila, Iša postao prezni i onda opet krenilo sve po starom. Ma majku, vam kurvajsku vašu, kad vam nije dosta, dobit ćete vi još. Pa šta ću sada, kako ću se riši toga vrada, te poštarice, pa smišljam ja opet kako ću i dosjetim se ja. Opet najzgodnije kad Iša ode u svatove.
ošao on, a ja lipo odem u zavod, napunim polu kartu govana, uzmem neku što kočinjak meten i prid noć pokupim ja i Fokija i pravac poštarićinoj kući. Joj, niko nas nije vidio, mrak je bio. A ja sam s tim govnima svuka pizu namazala po šalupima, a kuću sam sve zašpricala nako po bilom duvaru. I Fokija pokupi i uteknemo nas dvoje, opet u mrak doma. Digla se poštarica ujutro i male štavića. Kuća grstovnica jedna. Joj, prava je ona to, ribala je ona to, ali niste to dalo riba. Mostala kuća šarena, ko što je i ona. Ona svit uoče nije od stida mogla pogledat. Raduše ne boli, taj dan i poštu nije otvorila. A najbolje je bilo, djeca valda čula šta stariji pripovidaju, pa su idu iz škole, pa kraj pošte i nije kuće ovako začepeno sobe ko smrdi. Bože dragi, morala sam se ismijat, kako su se samo tako dosjetili. I tako je moja poštarica ošla, kažu njega dobila premještaj tamo iza broda, ne znam ja, bjelo baš mi je briga. Kažem ja mom Fokiju, bravo Foki, rišili smo se poštarice, ošle, ošla, gada. Kažem, ma da, rišili smo se kućke. E da, rišila sam se ja poštarice, ali šta ću sad sa Ivšom? Mislite da sam njemu stala dužna? E pa nisam. Šta ću, mislim opet, da mu odrežem, pa to nije baš lipo. A ja uzmem ljutu papriku fakaromu i sve mu gaće na trlja. Ja i sutra dan je u cimentiranom koritu prisjedio, lapio i svoju gadost radio. A onda sam u jasen, dvoje očitala sam u bukvicu, samo tako. Sve sam mu priznala i rekla dok se tako radio. I koje poštarice kuću namazo govnima i koje je penđere razbio. Sve sam mu na te name rekla. E sada nek si misli, ako drugi put opet kakva poštarica bude ili neka druga, a neće samo tako lako proći. O, znam je žešći još odgovor. A, gadna sam ja kad se naljutim. Našu gospođu Evu, jednu diplomu, pa molim evo samo da se okrene. Eva, molim vas, trenutak. Još jedan veliki pjesak za našu gospođu Evu. Nema nam prezentačke komisije, pa ćemo pustiti malo glazbe, mislim da nije problem. Malo tambure. Evo, vjerujem da će nam brzo doći profesor Todi i gospodin Topić i napetost je velika. Vjerujem da i to govori koliko težak posao imaju ove godine. Ja ću iskoristiti priliku još jednom zahvaliti svima, naravno organizatoru folklornog ansambla Broda, kulturno-umjetničkoj udruzi Cerni, svim našim pokroviteljima, Retro Soundu, našem na odličnom zvuku i svim pjevačkim skupinama koje su nam pristigle. Vjerujem da ste se već u hodu članovi skupina i oprijepili večer, ali nešto im popili, pa evo, neće biti problem pričekati koju minutu do službenog proglašenja. Thank you.
rezultate. Naš izvidnjački sud donio je odluke, pa evo molim nas svi koji su zainteresirani da uđu polako unutra, da se pripreme, a naravno imamo i lijepe poklone. Zamolit ću da mi se Marija pridruži ovdje na pozornici, jedan veliki pljesak još za predsjednicu i za upravu i volim načelnika naše pridružnje gospodina Pečevića također. Dakle, dodijelio nagradu za najbolje počimača, najbolju počimaju i skupinu koja je na neki način zaslužila titulu najbolje na ovogodišnjoj smotri. Pa evo, od srca čestitke svima, vjerujem da su nastupi bili kvalitetni, zanimljivi i to svjedoči i ovaj malo duži vremenski period u kojem je naš ocjenjivački sud razmatrao tko je najbolji, a ja neću previše duljiti, nego idemo prvo na najbolje počimača, a on dolazi iz Orjovca, iz Kuda Lukovića. Branko, dođi. Pokloni su spremni. Najbolji počimač Branko Segetlija, Orjovac, Kud Luka Ilić, Orjovčanin. Pravi večer, original. Zaslužuje dugogodišnji rad, Branko, izvoli, evo nagrade su ovdje, naši mediji će to poslikati. Primopredaja može, bravo. Svaka čast. Vino sutra za Kima i Urivicu, jedna lijepa slika. Branko će ostati tu naravno na pozornici. E sada počimanja. Za počimanju ću zamoliti našu Nikolinu da nam se pridruži kao prošlogodišnja pobjednica, da ona uruči lentu. Veliki pljesak, molim. Najbolja počimanja dolazi iz Batrine. Kuća Kadija, Josipa Maričević. Josipa Maričević, Kućo Kanija Batrina, molimo Josipu da dođe na pozornicu i da preuzme i lentu i ostale nagrade. Bravo, vidim da ste iskreno oduševljeni. Josipa, svaka čast, izvoli. Evo, Nikolina predaja lentu, prošlogodišnja pobjednica, ovogodišnja je pravo tu. Načelnik ima također poklon, gospodin Pečević. Svaka čast. Naravno, odmah ćemo poslije naše najbolje zamoliti da ostanu ovdje i za izjave za medije, na pozornici. Dakle, imamo najbolju počimanju, najbolje počimača. I ostaje nam odrediti najbolju grupu ovogodišnje 27. smotre. A to je Orubica i Kut Marija Glagosović. Ženska pjevačka skupina, molim dođite na pozornicu. Pa ja mislim, cure, da možete i vi doći povrlo na pozornicu. Zaslužila ste veliki pljesak za žensku pjevačku skupinu iz Orubice. Evo, predlažem da stavite gore iza red, da se možete zajedno slikati. Evo, da ćemo im malo vremena i da možemo na lijepe fotografije napraviti i vodite ga, naravno. Red je prije nego što odjavimo ovogodišnju smotru, naravno da nam se malo obrati i gospodin Pečević, on je pohvalno ensambla Broda, čuli smo Mariju u uvodu, vjerujem da će ona imati koju riječ zahvalne svima vama i na kraju načelnika smo već čuli. Pa evo, gospodin Pečević, izvolite. Hvala lijepo, hvala lijepo našem voditelju večerašnjeg programa koji inače vodi programe Brodskog kola, a to je gospodin Mario Jurković. Pozdravimo i njega jednim velikim pljeskom. Naravno, dragi posjetitelji, i vi zaslužujete jedan pljesak, zaslužujete
iznad svega jednu pohvalu za pozorno, kvalitetno i vrlo, vrlo korektno praćenje večerašnjeg programa. Moram reći da nije baš uobičajeno da svakdje se na ovaj način u tišini i sa velikom pozornošću prate program. A to je dodatno dalo na kvaliteti, jer ovaj program je sniman i snimljen i izravno emitiran. Tako da je vrlo značajno to ako je bila tišina u dvorani i ako se program pratio sa pažnjom. Još jedan put hvala vam zbog ovoga. Hvala vam inače što pratite programe Brodsko kolo, ali najviše i od srca čestitam svim sudionicima u večerašnjem programu i u programima kompletno Brodsko kolo. Moram samo reći, s ovim programom večeras mi smo priveli kraju 59. svotu folklora Brodsko kolo. Ali isto tako moram vam reći da već u siječnju, i to početkom siječnja, nastavljamo sa programima, ali sada 60. jubilarnog Brodskog kola. Programi će započeti 6. siječnja u Sikerevcima sa smotrom pučkih igrokaza. I naravno kroz godinu će se nastaviti malo svečanije zbog jubileja koje ćemo imati sljedeće godine i trajat će opet cijelu godinu kao i svih dosadašnjih godina. Hvala lijepo i onima koji su pomagali i koji pomažu programu Brodskog kola. Naravno, tu prednjači Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, tu je Brodsko-posavska županija, grad Slavonski Brod, tu je Hrvatska turistička zajednica, županijska i gradska turistička zajednica, naravno Hrvatsko društvo skladatelja, jer su i ove godine bilo uz programe Brodskog kola, svima od srca hvala, ali po najviše hvala onima koji se bave folklorom, a time i čuvaju tradicijska blaga i tradicijske vrijednosti našeg kraja. Hvala vam lijepo i još jedan put budimo i sljedeće godine uz programe ovoga puta jubilarnog 60. Brodskog kola. Hvala gospodinu Petroviću, čestitke vama na dobrih 60 godina. Mario, imamo jednu diplomu za načelnika za općinu prije nego što nam se obratiš. Evo, hvala općini još jednom od srca na svoj pomoći i naravno na svim dosadašnjim zajednicim projekom. Vjerujem da je sretna i zadovoljna predsjednica udruge, pa evo plan je biti za ovaj odbor. Evo, samo za kraj, hvala svima, čestitke pobjednicima. Moj favorit si bila, evo samo ću to reći, da mi jako sam svaka čast, jako lijepo izgled i fizički, i bili ste jako lijepe i spremljene, eto, auditorijom, to sam već ishvalila na šanku. Ništa, hvala vam svima puno na pozornosti, hvala vam na pažnji. Ja vjerujem da se vidimo do godine, a sve vas pozivam da nakon ovog protokolarnog dijela ostanete s nama na druženju u hodniku. Hvala, lijepi pozdrav! Hvala od srca svima, koliko u ovom slučnom dijelu programa nastavimo zajedničke druženje, čuo biste u polovu. Zamolit ću evo najbolje počivača počivanju i predsjednika ili predstavnika nekog od kuda pobjedničkog da ostane ovdje na pozornici, evo pa kolege iz medija pozivam da ovdje uzmemo zajednički izvor. Hvala lijepa i živjeli!